I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Bitcoin i dalje pleše oko ključne razine od $80.000, a kriptotržište je ponovno pod pritiskom nakon novih podataka o inflaciji u SAD-u. Jer inflacija i dalje raste, prvenstveno zbog skoka cijena energije i geopolitičkih tenzija povezanih s američko-iranskim sukobom, što dodatno povećava pritisak na Fed i pouspješuje očekivanja da bi kamatne stope mogle ostati visoke dulje nego što se očekivalo. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo: CPI i PPI pritišću kriptotržište. Inflacija u SAD-u neumoljivo raste. Kevin Warsh pred imenovanjem za novog predsjednika Feda. Hoće li umjesto rezanja dizati kamate? Strategy nastavio kupovati Bitcoin nakon drame oko moguće prodaje. Saylor tvrdi, ako prodamo 1 BTC, kupit ćemo 10 ili 20. Clarity ulazi u ključnu fazu. Bijela kuća želi taj krovni kriptozakon na stolu do 4.7. Altovi s blagim promjenama cijene, Hyperliquid dobio prve ETF-ove. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Bitcoin je tjedan počeo dobro, doduše odbivši se od cjenovne razine od $82.000, da bi utorak zaronio ispod 80K nakon objave indeksa potrošačkih cijena ili CPI-a, koji je pokazao da inflacija u SAD-u ostaje vruća, dapače da nastavlja rasti. CPI za četvrti mjesec iznosio je tako 3,8% na godišnjoj razini, najviše od 2023. No kupci su brzo reagirali i vratili cijenu vodećeg kripta iznad $80.000. A onda je došla srijeda i objava indeksa proizvođačkih cijena, odnosno PPI-a, koji je pokazao da je skokom na čak 6% u travnju ova metrika dosegla najvišu razinu od 12. mjeseca 2022. Naravno, rast nije bio neočekivan s obzirom na skok nafte usred poremećaja globalnih trgovinskih ruta povezanih s tekućim američko-izraelskim sukobom s Iranom. No ovako vruću inflaciju rijetko tko je prognozirao. Objava PPI-a ponovno je danas gurnula BTC ispod 80K, a tržišni akteri pokušavaju procijeniti je li ovo samo kratkotrajna i vrlo blaga korekcija ili početak novog vala nestabilnosti. U svakom slučaju, ovakva očitanja inflacije, koja su jako daleko od željenih 2%, na koliko ciljaju američke monetarne vlasti, dodatno kompliciraju eventualno snižavanje kamatnih stopa do kraja godine. Dapače, sve više rastu izgledi da bi Fed mogao posegnuti za dizanjem kamata u pokušaju kroćenja rasta cijena. Podaci Polymarketa pokazuju da sada postoji 27% šanse da će Fed ove godine povećati kamatne stope, upravo naravno zbog rastuće zabrinutosti, zbog inflacije, čiji porast bi usto mogao povećati prinose državnih obveznica i ojačati dolar, što stvara uvjete pod kojima bi se nedavni priljevi u kripto, prije svega u Bitcoin, mogli pokazati više taktičkima i kratkoročnima nego dokazom trajnog dugoročnog preokreta trenda. A ta još uvijek svježa relativna snaga BTC-a, taj bikovski momentum u posljednjih otprilike mjesec i pol dana, ponajprije dolazi od kombinacije stabilnog priljeva ETF-ova i kontinuirane akumulacije trezoraca, prvenstveno Strategy-a. Što se ovih prvih tiče, globalno gledajući, kriptoproizvodi kojima se trguje na burzi privukli su gotovo $860 milijuna u prošlom tjednu, produživši niz na 6 pozitivnih tjedana, a prema podacima CoinSharesa. Strategy je pak nakon 7-dnevne pauze, radi objave financijskih rezultata, nastavio sa svojom uglavnom redovitom tjednom akumulacijom, objavivši da su u trezor dodali 535 bitcoina za oko $43 milijuna, te sada drži 818.869 komada. Treba reći kako je prvi čovjek kompanije, Michael Saylor, tijekom vikenda preformulirao svoje izjave koje su uzdrmale kripto zajednicu, naravno one da bi Strategy mogao prodavati svoj BTC kako bi pokrio obveze isplate dividendi. Saylorova dugogodišnja mantra nikad ne prodavati promijenila se tako u ono što sada naziva nikada ne biti neto prodavatelj Bitcoina. Naime, kako je rekao, čak i da prodaju 1 Bitcoin, nakon toga bi kupili 10 ili 20. Radi se naravno o PR peglanju spomenute prošlotjedne šok izjave, koja zapravo, ako se ogoli, uopće nije toliko negativna.
Naime, čisto ekonomski gledano, sasvim je oportuno prodati BTC kako bi se servisirala dividenda i ulagačima, prije svega u preferiranu dionicu STRC ili Stretch, dalo do znanja da proizvod ima smisla, da ima financijsku podršku u Bitcoinu i potom onda lakše prodalo novu tranšu Stretcha. Naravno, upravo za kupnju dodatnog Bitcoina u trezor. Na neki način se zapravo radi o odgovornom upravljanju trezorom i izbijanju aduta onima koji tvrde da je cijelo vrijeme riječ o Ponzi šemi. Jer perpetuum mobile, barem za sada, ne postoji, pa ni u čudesnom svijetu financija. Inače, spomenuta povlaštena dionica, popularno znana kao Stretch, koja je postala glavni motor prikupljanja kapitala Strategija, porasla je na tržišnu kapitalizaciju od 8,5 milijardi dolara u 9 mjeseci, a prošli su tjedan analitičari JP Morgana rekli da bi Strategijeve kupnje Bitcoina mogle dosegnuti oko 30 milijardi dolara ove godine, što je više nego i u 2025. i 2024. Dakle, unatoč vrućoj inflaciji i sklizanju BTC-a ispod 80k, vodeći bi kripto i dalje trebao biti strukturno bikovski. No, ne bi trebalo čuditi ako se cijena neko vrijeme zadrži u uskom rasponu između 78 i 82k u kojem oscilira od početka ovog mjeseca, a dok trgovci analiziraju signale inflacije i geopolitičkih događaja. A sponzor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih voleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kripto imovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koji nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. Pa ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. A dok kripto tržište još uvijek traži smjer, rađa se još jedan potencijalni, ali i očekivani katalizator za novi korak prema gore. Naime, američki senat potvrdio Kevina Warsha za člana odbora federalnih rezervi, što je ključni korak prema njegovom dolasku na mjesto sljedećeg predsjednika Feda. Warsh će u upravnom odboru federalnih rezervi biti 14 godina. Senat će sada održati odvojeno glasovanje kako bi ga potvrdio kao nasljednika Jeroma Powella, a to bi se glasovanje moglo održati već danas i gotovo je potpuno izvjesno da će Warsh preuzeti Powellovu dužnost. A ovaj potonji će pak ostati član upravnog odbora Feda u doglednoj budućnosti, unatoč tome što mu mandat na mjestu predsjednika Feda završava ovaj petak. Ovo Powellovo odbijanje da se umirovi značajan je potez budući da struja Bijele kuće s njegovim ostankom neće imati većinu u upravnom odboru američkih monetarnih vlasti, što dodatno otežava eventualno rezanje kamata. Jer znamo, Powell je tu prilično principijalan.
No Waršovo imenovanje trebalo bi biti pozitivan signal ne samo radi procjena da bi možda mogao slijediti želja američkog predsjednika koji traži ultimativno snižavanje stopa i početak kvantitativnog popuštanja, što je dobro za kripto s obzirom na upliv svježe likvidnosti, već i radi percepcije kako se radi o pro-kripto kandidatu. Da podsjetim, tijekom nedavnog saslušanja pred Senatom, Warsh je izričito izjavio da je digitalna imovina već dio tkiva američke industrije financijskih usluga. Warsh ne smatra Bitcoin isključivo spekulativnim kockanjem i poznato je da je BTC nazvao novim zlatom za mlađe od 40 godina. Vjeruje da je vodeća kriptovaluta zapravo legitimna makroimovina. Dodatno, financijska izvješća otkrila su da ima udjele u preko 20 subjekata povezanih s kriptovalutama. A na istom se tom Capitol Hillu u Washingtonu istovremeno vodi velika bitka oko novog Clarity zakona koji bi konačno definirao regulatorni okvir za kriptotržište u SAD-u. Odbor za bankarstvo američkog senata objavio je utorak cjeloviti nacrt zakonodavnog teksta o strukturi kriptotržišta i trebao bi o njemu glasati u četvrtak unatoč prigovorima banaka i demokrata. No čak ako republikanci Clarity glasovanjem po stranačkoj liniji u odboru i proguraju u senat, to ne znači da će postati zakon jer i dalje postoje velike prepreke. Naravno, prvenstveno oko prinosa stablecoina, koje bankarski lobby želi potpuno ukinuti i to unatoč posljednjem kompromisu koji su senatori Tom Tillis i Angela Alsobrooks ispregovarali kako bi prekinuli zastoj. Sporazum zabranjuje prinos na pasivna stanja stablecoina, ali dopušta nagrade temeljene na aktivnosti vezane uz plaćanja i transfere. Banke se i tome protive. S pozitivne strane, izvršni direktor Coinbase-a, Brian Armstrong, koji je uskratio podršku prethodnom nacrtu Clarity-a, ovu posljednju verziju podržava. Kako je izjavio, nisu svi dobili sve što su željeli, ali dobili su ono što su morali imati, dodajući da Coinbase surađuje s najmanje 5 najvećih svjetskih banaka i želi da Clarity bude win-win, dakle dobitan za sve. I čelnik Cardana Charles Hoskinson, koji je kritizirao prethodne verzije, pohvalio je najnoviji tekst zakona kao ogromno poboljšanje zbog odredbi koje štite DeFi prostor, uključujući one koje se odnose na decentralizirano upravljanje i non-custodial staking. Dodatno, Hoskinson je oštro kritizirao napore određenih lobija za uklanjanje članka 604 iz predloženog Clarity zakona. Naime, rasprava se usredotočuje na to mogu li se programeri otvorenog koda i pružatelji infrastrukture kriptovaluta suočiti s pravnim progonom zbog načina na koji treće strane koriste blockchain tehnologiju. Hoskinson je snažno odbacio taj argument, opisujući takvo razmišljanje kao iracionalno i fundamentalno opasno za razvoj softvera. Prema njemu, smatranje programera pravno odgovornim za zločine koje počine nepovezane treće strane stvorilo bi okvir u kojem kreatori softvera otvorenog koda postaju trajno odgovorni za radnje koje su u potpunosti izvan njihove kontrole. Hoskinson je takvu logiku usporedio s okrivljavanjem pisaca za zločine inspirirane njihovim fiktivnim knjigama. Konačan ishod mogao bi imati velike posljedice za budućnost decentraliziranih financija i razvoj otvorenog koda u Sjedinjenim državama. Dodajmo i da postoji još nerešenih pitanja u Clarity-u. Primjerice, demokrati zahtijevaju odredbu o etičnosti kojom bi se visokim dužnosnicima zabranilo profitiranje od kriptovaluta, što je sporna točka usmjerena na kriptoposlovne pothvate predsjedničke obitelji. Vidjet ćemo u sljedećih mjesec i pol dana kako će se ova saga rasplesti, no ono što se zna je da Bijela kuća cilja na potpisivanje zakona 4.7. A Clarity bi mogao dodatno pouspješiti poplavu kripto ETF-ova koja je onako uzela maha. Pogotovo onih vodećih altova, s obzirom da prijedlog zakona pokušava jasno razdvojiti nadležnosti dva ključna regulatora, SEC-a i CFTC-a, te definirati kada je određeni token ili coin vrijednosni papir, a kada roba. No kao što rekoh, i u ovom pravnom limbu ne nedostaje novih proizvoda. Tako su u utorak lansirani Hyperliquidovi Spot ETF i onaj koji nudi izloženost s leverage-om, a izdavatelj je 21 Shares. Spot ETF, vjerojatno najpotentnijeg kriptoprojekta iz 2025. godine, zatvorio je prvi dan s relativno obećavajućim volumenom trgovanja od $1,8 milijuna.
Kažem relativno, jer je to daleko od debija XRP-ovog i Solaninog ETF-a koji su zabilježili 58, odnosno 57 milijuna dolara, no opet se, prema objavi Bloombergovog Jamesa Seiferta, radi o vrlo solidnom danu, svakako boljem od prosječnog lansiranja nekog ETF-a. Seifert predviđa da će sljedeći takav hyperliquid proizvod biti onaj Bitwise-a, a treba spomenuti i da je Grayscale izmijenio svoju S1 prijavu za njihov prijavljeni hyperliquid ETF kako bi se omogućio i staking. A u fokusu su i prediction market ETF-ovi koji će, po svemu sudeći, doći na život unatoč tome što je Američka komisija za vrijednosne papire i burzu, dakle SEC, odgodila odluku o nekoliko takvih predloženih ETF proizvoda. Seifertov kolega, dakle također analitičar Bloomberga, Eric Balchunas, objasnio je da SEC želi više vremena za pregled prijava. Balchunas dodaje da su ovi fondovi revolucionarni i da će njihovo lansiranje postaviti presedan, što objašnjava zašto SEC želi malo više vremena za njihovu reviziju. Optimizam u pogledu odobrenja prediction market ETF-ova dolazi i nakon što je jedna od povjerenica SEC-a, Hester Peirce, održala govor koji je signalizirao da komisija nema namjeru spriječiti pokretanje tih proizvoda, napominjući da regulator jednostavno ne može blokirati njihov izlazak na tržište sve dok se izdavatelj ETF-a pridržava pravila, ispravno objavljuje podatke i pronađe burzu koja će ETF uvrstiti. A što se pak izvedbe najvećih altova tiče, nema tu prevelikih pomaka. Ether je u trenu snimanja ove emisije u dnevnom minusu od svega 0,2% s cijenom od $2252. Najveći Ethereum trezorac Bitmain nastavio je gomilati coine i objavio je u ponedjeljak novu kupnju, čime udjeli tvrtke sada premašuju 5,2 milijuna komada ili 4,31% ukupne ponude. Doduše, iz Bitmaina su najavili da će usporiti tempo akumulacije koja je u posljednje vrijeme iznosila više od 100.000 etera tjedno, a kako se približavaju svom proklamiranom cilju stjecanja 5% ukupne ponude Ethereuma. Vidljivo je to i iz ove posljednje kupnje koja je iznosila 26.659 komada. Kada bi nastavio akumulirati dosadašnjim tempom, Bitmain bi dosegao prag od 5% za već otprilike 6 tjedana. Iz kompanije dodaju da su do sada u staking stavili više od 4,7 milijuna etera, te da se prihodi od stakinga procjenjuju na $352 milijuna godišnje, onda kada u potpunosti zaključaju sve svoje eter udjele. BNB je na $667 s dnevnim pulsom od 2,3%, a XRP, baš kao i Ether, zaronio blagih 0,2% na $1,42. No treba reći kako su kriptoanalitičari sve optimističniji po pitanju cjenovne izvedbe XRP-a s obzirom na pojačanu adopciju i povećanje priljeva u ETF-ove. Naime, XRP je ovaj tjedan stigao do rekorda od 332.230 novčanika koji imaju 10.000 coina ili više, a 5 spot XRP fondova uvrštenih na američke burze privuklo je u ponedjeljak $25,8 milijuna, što je najveći jednodnevni neto priljev od 5.1. Istovremeno, količina XRP-a na Binance-u dosegla je najnižu razinu u 4 godine, što ukazuje na jasan disbalans između ponude i potražnje. Naravno, za cijenu XRP-a pozitivan disbalans. Solanin Sol je na $90 uz dnevni pad od 3,5%, unatoč vijestima o nadolazećoj velikoj Alpenglow nadogradnji koju već testiraju validatori. A top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 35 centi i Dogecoin koji je u dnevnom plusu 2% i trguje se po 11 centi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!